Aktualna društvena situacija često pred nas stavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljeni su si Marija, poštovani slušatelji, u novoj emisiji Kome da idemo. Od srca vas sve pozdravljam u ime cijele ekipe emisije. Anita Treščec glavna je i odgovorna urednica, Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Iva Kuzmić. 33. je nedjelja kroz godinu, što znači da se približavamo kraju liturgijske godine te nas i misna čitanja koja crkva pred nas stavlja ove nedjelje podsjećaju na kraj vremena. Prema Isusovim riječima, ta vremena neće biti laka niti ugodna za one koji ga istinski slijede. Govori nam, svi će vas zamrziti zbog imena mojega. Jesmo li mi danas svjedoci tih posljednjih vremena? Ima li mjesta strahu? Pitat ćemo stručnu suradnicu u emisiji, sestru Damjanu Mihaelu Barbarić, odmah nakon glazbenog broja i ulomka iz Evanđelja. Ostanite s nama uz zbor Anima Una. Ne boj se. Ti si put Kriste, ti si istina.
kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, dok su neki razgovarali u hramu kako ga resi divno kamenje i zavjetni darovi, reče Isus: doći će dani u kojima se od ovoga što motrite neće ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Upitaše ga: učitelju, a kada će to biti? I na koji znak se to ima dogoditi? A on reče: pazite, ne dajte se zavesti. Mnogi će doista doći u moje ime i govoriti: ja sam, i vrijeme se približilo. Ne idite za njima. A kad čujete za ratove i pobune, ne prestrašite se. Doista treba da se to prije dogodi, ali to još nije ni odmah svršetak. Tada im kaza: narod će ustati protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. I bit će velikih potresa i po raznim mjestima gladi i pošasti. Bit će strahota i velikih znakova s neba. No prije svega toga podignut će na vas ruke i progoniti vas. Predavati vas u sinagoge i tamnice. Vući će vas pred kraljeve i upravitelje zbog imena mojega. Zadesit će vas to radi svjedočenja. Ili svjedočenja. Stoga uzmite k srcu. Nemojte unaprijed smišljati obranu. Ta ja ću vam dati usta i mudrost koje se neće moći suprotstaviti niti odupriti nijedan vaš protivnik. A predavat će vas čak i vaši roditelji i braća, rođaci i prijatelji. Neke će od vas i ubiti. Svi će vas zamrziti zbog imena mojega. Ali ni vlas vam s glave neće propasti. Svojom ćete se postojanošću spasiti. Kome da idemo? Još jednom vas sve od srca pozdravljam, ukoliko ste nam se možda naknadno pridružili. Kome da idemo je u tijeku, emisija u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Zahvaljujem Siniši koji nam je pročitao ulomak iz Evanđelja današnje nedjelje, a zahvaljujem i današnjoj stručnoj suradnici koja je i ovog tjedna s nama, sestri Damjani Mihaeli Barbarić. Hvaljen Isus i Marija, sestro, dobro nam došli. Uvijek je hvaljen i hvala lijepo. Sve ovo što smo čuli u današnjem Evanđelju pisano je prije otprilike 2000 godina, a mi danas, ako se malo osvrnemo oko sebe, čini se da se upravo to događa. Sestro Damjana, ima li mjesta strahu? Da, nekako smatram, tako i mnogi govore, kako mi već živimo u tim posljednjim vremenima i sve oko nas onda nas nikako ne treba niti ne iznenaditi ove slike, prizori koji se doista podudaraju sa slikama koje su napisane prije 2000 godina, manje više. No, činjenica je također to da je uvijek bilo loših stvari i da je zapravo kod Boga 1000 godina kao jedan dan i jedan dan kao 1000 godina, pa je i to brojanje godina u odnosu na vječnost zapravo vrlo relativna stvar. Naravno da nema mjesta strahu ukoliko znamo što nas čeka poslije ovoga života. Mnogi nam životi ljudi prije nas dokazuju to, vjerujemo da postoji vječni život. Vjerujemo da smrt nije kraj našega postojanja. Prema tome, sve ovo zlo koje se događa ovdje posljedica je naravno naših loših izbora i za sve svjesno što smo učinili i loše, odgovarat ćemo na neki način. To nam je tako svima nekako jasno. Ipak, moramo se truditi do zadnjega da učinimo sve što je u našoj moći kako bi život i ovdje bio u skladu s Bogom i Božjim zakonima. Onda, eto, nekako smatram, nema straha jer povjerenje u nekoga tko nas čeka na kraju puta, koji je ljubav i milosrđe, jednostavno odgoni strah. A ako ga ipak ima, onda jedini je lijek molitva i neprestano vježbanje u povjerenju. Nije lako, ali isplati se. Kako su neki znali moliti i zapisano u Evanđelju: vjerujem, pomozi moje nevjeri. Mi ne živimo u strahu, nego u nadi i iščekivanju. I to raste s našom vjerom i vjerujemo u tog besprednog Krista. Nakon ovog kratkog i mučnog života doći će onaj vječni dan, vječni život i sreća u Božoj ljubavi. Ti dani sreće i života koji neće onda prestati. Mi znamo da svršetak svijeta i života nije nestanak svijeta, nije prestanak života, nego nestanak zlog svijeta, nastanak jednog Božjeg svijeta, nastavak jednog boljeg života, kraljevstva Božjega. A toga je obećao Gospodin svima nama. Prema tome, straha ne bi trebalo biti. Kaže nam Isus u današnjem Evanđelju: svi će vas zamrziti zbog imena mojega.
Ovo nije baš ugodno čuti, sestro Damjena. Možda danas čak više prevladava mentalitet, pa što meni treba da me drugi mrze? Treba li nam? Istina, no kakav je to život ako ne živim u skladu sa sobom i u miru s drugima? Pa ako to znači da će me netko mrziti ili će mu zbog toga što ja vjerujem biti teško, ne mogu zato ja prestati vjerovati. Slično je i parabola o mudrim i ludim djevicama. Moram je tu nekako upotrijebiti, paše mi, jer ne mogu ja posuditi svoju vjeru, svoju nadu, svoju ljubav. One lude su mogle i mrziti mudre, ali to nije razlog da mudre nisu ušle u dvoranu kad je došao onaj zaručnik. Stoga nekako ne treba se brinuti što drugi misle o nama ako smo u miru sa sobom i drugima. Jednostavno trebamo činiti dobro jedni drugima, ali ako zbog toga što smo Kristovi budemo omraženi, a Isus je rekao, blago vama kad vas mrze zbog mene. Niste jedini, jer su mrzili i prije vas i proroke i druge. Vjerujem li Isusu, onda sam spremna živjeti i tu rečenicu u svom životu. A to su životom posvjedočili i mnogi prije mene. Stoga je moj odgovor, da, treba nam biti vjerni Isusu, pa i pod cijenom da nas mrze. Ali kako biti hrabar u nasljedovanju Isusa, pa i onda kad nas svi mrze upravo zbog toga? Evo, neka to bude i zaključna vaša misao poticaju hrabrenje. Pa jednostavno treba ustrajati uz Gospodina, ma što se dogodilo. Ostati vjeran, ma koliko nas to i stajalo. Trebamo putovati kroz mnoge teškoće, nevolje, borbe. Sve nas to može ponekad doista i uznemiriti, ali moramo učiniti sve kako ne bismo pali u očaj ili beznađe. Isus nas dobro poznaje i zna kako smo mi ljudi slabi i kako lako gubimo ustrajnost. I zato nam je dao sebe po sakramentima. Tu je snaga, tu je izvor na koji uvijek iznova trebamo dolaziti i jačati taj svoj vjernički hod u ovoj zemlji koja jest u posljednjim vremenima, ali još uvijek ne znamo koliko će to dugo trajati. Važno je da svaki od nas bude spreman stati pred Božji pogled ljubavi i priznati svoju istinu. A Bogu će biti drago kad vidi naše ustrajne borbe i nastojanja i vjerujem da će nas za to nagraditi. Iskreno vjerujem. A za ono što nije bilo dobro, nekako mislim da ćemo sami tražiti da popravimo i ispravimo. Vjerujem, zaista vjerujem, a pravu istinu ćemo otkrivati cijelu vječnost. Pa onda eto, hrabrimo jedni druge jer ovaj život je tako kratak i u biti kad ga uspoređujemo s vječnošću koja je pred nama, pa ne dajmo se zarobiti nečim što će nas sputavati da budemo hrabri u ovoj borbi, u ovom životu za život vječan. Hvala vam od srca. Molim je. I mi savijemo svoja koljena samo pred Isusom, o tome nam pjeva i Ana Marija Šarić u skladbi Samo Isus može. Ako netko može novi život dati, poštovani slušatelji, na kraju današnje emisije želim još samo podsjetiti da će se za tjedan dana dogoditi povijesni događaj za našu Varaždinsku biskupiju. Za biskupa će biti zaređen Monsignor Bože Radoš tijekom misnog slavlja u Varaždinskoj katedrali s početkom u 10 sati. Osobito ga preporučamo u vaše molitve. S vama smo ponovno za tjedan dana, do tad lijepi pozdrav i do slušanja.
kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.